iz katekizma Katoličke crkve, broj 673. Nakon uzašašća, Kristov je dolazak u slavi neminovan, iako nije naše znati vremena i zgode koje je Otac podredio svojoj vlasti. Taj eshatonski događaj može se zbiti svakoga časa, premda je on zadržan, kao i konačna kušnja koja će mu prethoditi. Proroci upozoravaju one koji žude za danom Gospodnjim. Izraelci su očekivali taj dan vjerujući da kao izabrani narod imaju zajamčeno spasenje i izbavljenje. Tada se još o danu Gospodnjem razmišljalo kao o danu konačne pobjede nad svim neprijateljima i uspostavom blagostanja u Izraelu. Ipak, uzdajući se u tu sigurnost, oni su zanemarili Božje zapovjedi, te će, prema proroku Amosu, taj dan za njih biti tama, a ne svjetlost. Slično je i Malahijino upozorenje oholima i zlikovcima. Ni oni ne žive prema Božjim zapovjedima. Dan koji se bliži spalit će sve one koji žive nepravedno, da im neće ostati ni korijena, ni grančice. Riječ je o svojevrsnom čišćenju vatrom. Korov izabranog naroda bit će spaljen poput drača, kao nešto beskorisno i štetno. S druge strane, onima koji Bogu iskazuju čast, ne samo izvanjskim bogoslužjem, nego i načinom života i unutarnjim stavom, ogranuće sunce pravde. Isusov drugi dolazak nije se dogodio ubrzo nakon njegova uskrsnuća, te Evanđelje nastoji dati smjernice za nastavak kršćanskog života kroz duže razdoblje, sve dok se to ne dogodi. U tom razdoblju uslijedit će nevolje, progoni, ratovi, glad i bolesti. No sve to nije znak svršetka. Osobito upozorava Isus svoje učenike na progonstva koja će morati trpjeti zbog vjere u Krista i zbog njezina svjedočenja.